Iz Zavoda zdravstvenog osiguranja istakli su kako je održani sastanak bio povod da se riješi nastali problem vezan za primjenu liste ortopedskih pomagala, odnosno primjenu kombinacije različitih pomagala koja je, kako je primijećeno, u primjeni stvarala poteškoće i komplikacije s posljedicama nezadovoljstva osiguranika. U utorak je bila sjednica upravnog vijeća, na toj sjednici je donesena odluka kojom je isključena kombinacija ortopedskih pomagala koja su praktički, kombinacija koja je praktički stvarala te poteškoće u realizaciji, i sad sljedeći korak je usvajanje rebalansa proračuna našeg zavoda, jer u rebalansu proračuna moraju se osigurati dodatna sredstva kako bi se ispunile ti zahtjevi, odnosno kako paraplegičari imali prava kakva su imali prije ove odluke o kombinacijama. Zato nam je potrebno nekakvih dodatnih 140.000 konvertibilnih maraka. Cijeli proces je u fazi izrade rebalansa budžeta koji bi trebao biti usvojen do kraja trećeg mjeseca, tako da bi već početkom mjeseca aprila ova odluka trebala stupiti na snagu. Inače, ovom odlukom izjednačena su prava ratnih vojnih invalida i paraplegičara. Za zavod ne postoje ratni i neratni. Za zavod su svi osiguranici jednaki, apsolutno jednaki. Znači, ovim potezom u istoj situaciji su bili ratni i neratni invalidi, odnosno paraplegičari. Ovom odlukom, odnosno izmjenom, ponovo će u istoj situaciji biti i jedni i drugi. Znači, mi tu ne pravimo apsolutno nikakvu razliku. Svaki naš osiguranik ima jednaka prava. E sad, ako se radi o određenoj populaciji osiguranika, primjerice ratni vojni invalidi, neka dodatna prava oni mogu ostvariti sukladno pravilnicima Ministarstva za pitanje branitelja. Ovo su prostorije udruženja paraplegičara. Inače, u našem kantonu živi njih 19, ali udruženje broji 90 članova s obzirom na to da među njima ima i osoba sa dječjom paralizom. Zadovoljni su, kažu, novom odlukom kojom će dobiti jednaka prava kao i ratni vojni invalidi. Puno znači, jer ratni su svi imali prednosti, dobili kolica, super, one u nas najjeftinija kolica su bila. Oni, međutim, razgovor je stvarno bio korektan i direktor Bošnjake i ministri su podržali našu prijedlog i sve je prošlo najbolje. Marko je nastradao 1972. godine u saobraćajnoj nesreći prilikom povratka sa posla. Ovdje je sad ova zgrada nova, kroz mekar je stari. Išao sam s posla i udario trotovar i pošto se ja dosta visok i udario me plafon i onda sam bio u Beogradu 2 mjeseca. U Stocu 7 u Zagrebu, u Stubičkim Toplicama sam bio 3 godine i 20 dana. I onda sam došao, preuzeće mi je dalo stan u Omladinskoj i poslije 1984. sam ovdje dobio osoban stan i sa pristupačnom rampom i sve. Nesreća ga nije spriječila da nastavi svoj život. 4 godine nakon toga oženio se i zasnovao porodicu. Danas je i ponosni dedo kojeg iz dana u dan usrećuju 2 preslatke unuke. Ponosan je i na sve članove udruženja. Kaže, svi se druže i nema podjela ni na jednoj osnovi. Kamo sreća da je Bosna i Hercegovina ovakva. Niko ne gleda ili si Bošnjak, ili si Hrvat, ili si pravoslavni. Niko ne gleda, svi smo isti. To se druži nevjerovatno. Mislim, niko ne pita kako time, ni samo Džemo ima izjablance, super, Bešir izdrenice, ovi Ljubo iz Posušja, to se toliko ljudi druže da je to nepovjerovatno. Inače, ovo udruženje je 7 godina bilo domaćin međunarodnog otvorenog prvenstva sportskih igara. Na taj način razbili su prethodno utvrđene predrasude, a svakako da nam svima članovi ovog udruženja mogu poslužiti kao primjer suživota i međusobnog uvažavanja.